Još jedno podne nakon kiše u maju. Nakon kafe i obroka je vrijeme za redanje odjeće nasušilo. Sunce je već lagano počelo da se probija kroz oblake, a mirisi proljetnog cvijeća ispunjavali su vazduh. Nakon toga odlučili smo da posadimo jorgovan koji sam dobila od svoje snahe Elvire. Bilo ih i više, pa smo ih odlučili podijeliti na 2 mjesta u dvorištu. Osim toga, suprug je prethodni dan donio i nove reznice vajgele iz svekrovog vrta kako bi ih posadili na mjesta gdje fali ti ukrasni grmovi. Armin je pažljivo iskopao rupe i počeli smo sa sadnjom vajgele, a kasnije ćemo preći na jorgovan. Ti trebala je postaviti pa bolje da se vidi, nemoj puno, znaš, do visoko. Ja bi ovo sve u zemlju stavila dole, znaš, pošto je ovo raščet. Aj, dobro je tako. Pomalo da vidi. Nemoj ići blizu da sam slomila, znaš. Dobro je. Reznice koje smo sadili u jesen, iako male, se već spremaju za cvatnju, dok za cvatnju ovih novih ćemo morati pričekati novo proljeće. Dok smo završavali sadnju, posmatrala sam kako kapljice kiše još uvijek kaplju sa listova i kako sunce polako obasjava nove biljke. Osjećala sam mir i zahvalnost za male stvari u životu koje nas povezuju i čine da se osjećamo više ispunjeno. Jedan jorgovan ćemo posaditi ovdje u nadi da će nam mirisati na balkonu dok budemo ispijali svoje prve jutarnje kafe i biti nam podsjetnik svaki put na ovaj naš zajednički trud. Uvijek sam ja. Može. Počela nam malo prije. Nemoj ljubav, curče, to si samo. Drugi jorgovan je pronašao svoje mjesto ovdje, a Armin je bio zadužen za većinu posla oko sadnje. Jorgovan me podsjeća na djetinjstvo i igru sa mlađom sestrom kada smo ga brali iz vrta pored rodne kuće. Svaki put kada ga vidim, odmah se prisjetim dana u porodičnom domu. Čim bismo primijetili njegov cvijet, čekali bi da ostanemo same vani bez roditelja i odmah bismo potrčale da ga beremo, vesele i trčeći kroz dvorište. Jorgovan je za mene više od običnog cvijeta. On je simbol djetinjstva, ljubavi prema prirodi i posebnih trenutaka koje nikada neću zaboraviti. Ti trenuci ostali su urezani u moje sjećanje i čine da se uvijek rado vraćam tim uspomenama, osjećajući toplinu i radost iz prošlosti.
Ubrzo se vrijeme promijenilo. Počela je padati jaka kiša zajedno sa malo leda. Čini mi se da u maju doživimo skoro sva godišnja doba u jednom kratkom periodu. Sunce se pojavilo iza oblaka nakon jake kiše i leda i sve oko nas je oživjelo pod sunčevim zrakama. Poslijepodne je, u svom domu okružena mirisima i zvukovima koji ispunjavaju ovaj prostor toplinom i životom, kao majka, supruga i domaćica, moji svakodnevni zadaci isprepliću se u ritmu koji mi pruža osjećaj ispunjenosti, zadovoljstva, ali i umora. Čišćenjem svog doma i pranjem ovih plehova od obroka osjećam se kao da čistim ne samo posuđe, već i svoj mir u domu. Svaki prljavi pleh, svaka prljava šoljica je simbol naših zajedničkih trenutaka.
Nakon što sam završila posao u kuhinji, vrijeme je za garderober i peglanje odjeće. Peglanje odjeće mi donosi osjećaj organizovanosti i pripremljenosti za nove dane. Peglanje odjeće je dio moje sedmične rutine. Uz mirnu tišinu ovaj posao mi također pruža opuštanje i poneku misao u glavi. Sin i suprug ponekada smatraju da je peglanje bespotrebno trošenje vremena, no priznajem da i ja znam neispeglanu majicu odjenuti kod kuće. Kada ispeglam odjeću, ona postaje glatka i bez nabora, što je čini ljepšom. Ispeglana odjeća na nekoj osobi meni ostavlja dojam da je osoba pedantna, uredna i da obraća pažnju na detalje. Pored toga, peglanje odjeće je higijenski posao, mali, ali važan posao koji doprinosi našem izgledu. Mijenjanje posteljine u sobi pruža osjećaj svježine i novog početka, a usisavanje podova ispunjava prostor čistoćom i harmonijom.
Po završetku kućnih poslova odlazim u vrt kako bih ubrala salatu za večeru. Osjećaj svježine i zadovoljstva dok ubirem plodove truda je neprocjenjiv. Iako ovog proljeća nema mnogo zelene salate, dovoljno je za naše potrebe. Pripremanje večere, krompir u tepsiji sa paprikama zaslađuje ovaj dan, a mirisi koji se šire po kući najavljuju da će večera biti ukusna i topla, baš kakvu volimo.
Na kraju dana, dok se jelo peče u rerni, pripremamo se za kafu i stare dobre hurmašice po svekrvinom receptu. Armin pije iz svog omiljenog finđana, a ja iz svoje šoljice. Svaki gutljaj simbolizira kraj jednog lijepog i produktivnog dana. U tišini osjećam zahvalnost kao i uvijek za svakodnevne radosti i male trenutke koje dijelimo u našem domu. Ovaj poslijepodnevni ritam, ispunjen brigom i ljubavlju, čini naš zajednički život posebnim.